Poštovani gledalci, evo nas u domaćinstvu kod Spase Petrović. Imamo tu neki prizor, pa evo došli smo da popričamo sa ovom gospođom. Dobar dan, gospođo, kako ste? Dobar dan. Joj, moje dijete, kako sam naskerano. Što? Usta do jutra, sva kuća izlijepljena nekim papirima. Šta je ovo moje dijete, ja ne znam ni sama. Čovjeka mi nema tu, radi u Njemačkoj, otišao da zaradi djeci, da preživi. Vide kakva nam je kuća. A da mi, gospođo, recite, jeste upućeni za ovog čovjeka nešto, je vam ko pokazao? Pa joj, djeca nešto ukcaše na onome Facebook, jel se tako kaže. Dobro. I nađoše, kaže, ovaj čovjek dobar, pomaže narodu, stalno pomaže svijetovoj sirotinji. Onda nek je živ, izdrav, nek je ova naša kuća sva izlijepljena. Ako treba još da se lijepi, nek se lijepi, nije problem. Znači nemate ništa protiv i nećete tužiti ovu čovjeka? Nego Bog, ako je to tako moje dijete, da i ti znaš da taj čovjek dijeli sirotinji, nek lijepe šta god treba, daćemo mi još i djeca će pomoći. Pa dobro, mi u medijima smo upoznati s ovim čovjekom, dosta je tih donacija podijelio, preko 250.000 maraka je ugroženim porodicama podijelio, pa mi smo baš bili zatečeni kad smo vidjeli ovo i htjeli smo da zabilježimo to. I ja sam se naskera, sad mi je drago, ako je tako drago mi nek je živ i zdrav, onda to nije moje dijete sam politika. Taj čovjek izgleda pomaže čitavo vrijeme ovom narodu. Treba taki je što više, da se mi borimo za taki. I evo još jedno pitanje za kraj, šta bi vi htjeli da poručite ovom čovjeku što je oblijepljena vaša kuća njegovim? Ako vi znate ovo dijete čije je i koje i šta je, voljela bi sam da kažete nek dođe ovdje u naše dvorište da i mi upoznamo jednom čestito čeljade koje nije tu za svijet samo kad je njima da treba za njihove fotelje. Negda je tu sav ovaj vrijeme i svo ovo dok je god kome zort da treba nešto. Hvala vam, Spaso Petrović. Hvala vama da ste živi i zdravi. Evo mene kod moje Spase Petrović. Gdje si dijete? Da si živ i zdrav. Izvinite malo ovog prizora, ali čuo sam sve najljepše od Ne si keraj lijepi ako treba čitave avlije. Možemo čitav kući izlijepiti. Sve lijepte, čitave avlije. Meni to odgovara, vi ste u centru grada, živite, a ja nijednog jednog billboarda po gradu. Nekako vodim sa tim, mislim da me narod zna kroz ove sve humanitarne akcije, pa sam rekao, mislio sam da pošaljem ljude, rekao, tamo je platili kaznu, ali hvala vam puno što ste izašli nam u susret, čuli smo sve što ste rekli o nama lijepo. Ja dijete nisam odmah znala koji ste vi, dok djeca nisu ukucala tam na Facebook da vidimo šta je koje. Kad su djeca rekla, ja kajem lijepte sve djeco. Sve? Sve djeco lijepte. Dobro, da mi recite, podržavate, na primjer, kupovinu glasova, kako vi vidite? Ne prodaje se Spasa za 100-200 maraka, ne. Dobro. Neće Spasa para. Spasa voli takvu djecu da more zvat kad god njoj zaškripi da i on njoj pomognu. Ona će dat glas od srca, on njoj iz od srca da pomognu. To i mi tako isto praktično i volimo takve ljude. Pošteno dijete, nema vas mnogo takve, nema. Dobro, hvala ti puno. A bude trebalo nešto, tu smo. Hvala da si živ i zdrav.